Češke putničke agencije predložile su da se omoguće koridori što zračni što kopneni kojima bi stanovnici te države mogli doći u Split i Dubrovnik na ljetovanje. Hrvatska je jedna od dvije države koju su Česi uzeli u obzir zbog niske stope oboljelih. Dubrovački gradonačelnik pozdravlja ovu inicijativu jer Dubrovnik će svakako biti među najpogođenijima zato što uvelike ovisi od turizma. Direktna linija iz Češke prema Dubrovniku bi bilo fantastično, jednako naravno vraćajući sve ove ostale linije europske koje su bile i prije i na taj način omogućiti dolazak gostima tijekom ljetne sezone. Vidjeli smo i najavu Svjetske zdravstvene organizacije da se nećemo tako lako riješiti pandemije koronavirusa, da će ona vrlo vjerojatno ponovno u zimskim mjesecima se pojaviti. U kojemu obliku, blaže gripe ili nešto ne znamo, ali takve su najave. Dakle, vjerujem da ćemo se mi svi skupa promijeniti i da će socijalna distanca postati pravilo između svih nas. Franković dodaje od sezone se treba spasiti što se spasiti da, a grad Dubrovnik će, kaže, podržati ovu inicijativu i kroz suradnju s Ministarstvom turizma i Hrvatskom turističkom zajednicom. Mišljenje Dubrovačke turističke zajednice o ovoj inicijativi znaće se sutra nakon sastanka turističkog vijeća, a iz putničkih agencija načelno daju podršku ovoj ideji, no pitaju se koliko je ona uistinu realna i izvodiva. Izuzetno je teško, naročito ako se odredi neki, cestovni koridor, onda se mora proći još kroz neke druge zemlje, kakve su njihove mjere. Postavlja se pitanje koji kako bi mogao uopće dati takve neke potvrde da su gosti zdravi kad dođu u da li Dubrovnik, da li Split sada, tako dalje. Mislim da je to jako teško provedivo. Hoteli sigurno i agencije i ugostitelji svi bi pozdravili, ali u ovom momentu ne znam kako bi se to moglo fizički sprovesti. Na društvenim mrežama može se vidjeti nekolicina kritika kako bi dolazak Čeha značio veliko popuštanje mjera za koje smatraju pojedinci je još uvijek prerano. S time se ne slaže župan Nikola Dobroslavić koji je stava kako sve jedinice trebaju dati sve od sebe da se sezona sačuva. Mislim da rješenje svakako trebaju tražiti suglasno i ne samo dvije države nego i sve države u okruženju i da će se u tom smjeru ići. Hoće li se ovo i na ovaj način realizirati, to ćemo vidjeti. U svakom slučaju pozdravljam razmišljanje tih agencija iz Češke. Inače, predstavnik čeških udruga predlaže stvaranje zračnih mostova između Praga i Splita te Praga i Dubrovnika ili pak specijalni cestovni koridor. Češki bi državljani tako posjećivali omiljene destinacije, a svima bi uvjet putovanja bio ishodovanje posebne zdravstvene potvrde. Time bi se izbjegla i 14-dnevna samoizolacija, nužna nakon ulaska, to jest izlaska iz druge države. O svemu će ipak konačnu odluku donijeti vlade koje bi trebalo usuglasiti pravila uz koja bi ovakva putovanja bila moguća.